Bog ljudi, dobrodošli u jedan video, ja sam Maja i u današnjem videu pričam o mirisima za koje ja osobno ne bi izdvojila novca, znači ne bi ih kupila. Prije nego što krenemo, ne bi htjela da se ovaj video shvati osobno, ne bi htjela da ovo se shvati kao nekakva vrsta napada, niti na brand, niti na miris, niti ne znam ja šta, nikakve loše namjere tu nemam. Sad će se neko pitati, pa zašto onda snimaš ovakav tip videa? Pa eto, snimam ga zato što nekako želim reći svoju stranu priče, ajmo to tako reći. Odnosno, svoje mišljenje o takvim mirisima. Ja i dalje pošteno ove brendove obožavam, parfumere koji stoje iza ovih brendova. I dalje ću nasred kupovati miris od ovih brendova, znači to ništa nije osobno, nego jednostavno to su moji dojmovi o tim mirisima. To su poprilično razvikani mirisi, to su poprilično mirisi za koje sam ja osobno imala ogromna očekivanja, upravo zato što su bili previše hajpani i onda kad se dogodi to, naravno ostane razočarana, jer jednostavno, valjda zato što očekujem previše i onda se jednostavno onako neugodno iznenadim ili se zapitam ono gdje je problem. Uglavnom, kako sam rekla, ne bi htjela da se krivo shvati u smislu da ja sada ne znam mrzim brand ili ne znam namjerno to radim, ljuta sam, bla bla, ne, stvarno ne, nikad ne radim takve stvari na taj način, ali jednostavno trudim se biti stvarno uvijek racionalna i iskrena i na način da jednostavno iznesem svoje mišljenje o nekim situacijama, nekim stvarima, pa tako u ovom slučaju i o mirisima. Da ne duljim, da ovaj video ne traje predugo, krenit ću odmah, Kilian. Ja zaista volim Kilian mirise, stvarno ih jako puno volim, imam ih dosta i jako puno njih mi je na wish listi. Angels Share i Roses on Ice, niti jedan ne volim i za niti jedan neću odvojiti novce, prvo zato što iskreno Angels Share je poprilično hvaljen i zaista je postigao ogroman hype u kratkom vremenu. Bočice su prekrasne, stvarno su cool, izgledaju kao bočice za viski, bočice čaše za viski, one onako teške masine, stvarno izgleda jako lijepo. Čep je plastičan što mi je onako malo, ali nema veze, na kraju krajeva jako je bitna prezentacija, bitan je i kakav je miris. Angel Share je više hvaljen i zaista ga primijetila sam po društvenim mrežama i u Kilianovoj grupi i općenito, znači po internetu da, i po YouTube-u, da zaista je Angel Share onako nekako više našao poklonika. Nije onako loš, znači ima taj onako pitak je onako buzije, odličan je znači za jesen i za zimu, no po meni nedostaje mu dubine, nekako mi je tanak. I s obzirom da obožavam Black Phantom, obožavam Back to Black, obožavam Gold Knight, znači to su tri njegova mirisa koja su vrhunska i za njih bi odvojila pare definitivno, no međutim za Angel Share ne bi dala 180 eura ako se ne varam, radije bi doslovno dala 20 eura više i uzela na primjer Gold Knight kojeg planiram. I ono što mi još smeta kod Angel Share-a je to što se proteže mi se ta mentolasta nota kroz njega kao pasta za zube i to sam primijetila da isto neki ljudi komentiraju, tako da to ne mogu pričati preko toga nikako, zato što s jedne strane dobivam taj onako buzi, topli, onako pomalo gurmanski miris i sa tom konstantnom mentolastom notom i to mi totalno kvari cijeli doživlja jer jednostavno mi se sukobljavaju ta dva mirisa u jednome i to mi je onako ogroman fail. Roses on Ice mi je doslovno ono krastaci u vodi, ne znam, ono voda s krastacima. Ja inače ne volim takav tip mirisa i ne mogu vam ga usporediti sa niti jednim drugim, to je jednostavno tip mirisa koji stvarno ne volim. On je dosta onako svjež, proljetno-ljetni, kužim s kakvom je temom Kilian Tijević, vjerojatno da ima jesensko-zimski i da ima proljetno-ljetni, sve ok, sve štima, ali taj Roses on Ice, ne. Ima taj zaista hladan efekat, to se dobro postiglo ružu, ne osjetim u njemu, no međutim jednostavno imam i taj doslovno ono kao krasta, znate ono kad je onako svježe i graniči sa malo oporoš i gorčinom, nije, ali ide mi u tom smjeru i jednostavno to nije tip mirisa kakav ja volim, kakav preferiran, čak ni preko proliča je elita, tako da definitivno ne bi ga kupila, jednostavno nema šanse, radije bi, kažem, izdvojila malo više para za full bočicu nekog drugog mirisa od njega ili čak za refil koji je mrvicu jeftiniji, 160 eura mislim da košta. Dalje, stavit ću ovaj video Delinu, bez obzira što sam je kupila, to mi je lekcija da hyperne mirisa ne kupuje na slijepo. Delinu jesam kupila na slijepo i srića onaj sriće što sam eto uzela taj travel size, one male bočice, ima recenzija za Delinu. Nije loš miris, ne mogu reći da je ružno, da ne valja, da je najgori ikad, ne, neću to reći jer miris je stvarno okej, no koliko se hvali po YouTube-u, po društvenim mrežama, stvarno mislim da nije vrijedan tolikog hajpa jer mislim da ima boljih mirisa, povoljnijih mirisa prije svega i jednostavno ja se nisam oduševila, ostala sam nažalost blago razočarana i bez obzira što ovdje pričam o mirisima koje ne bi kupila, eto istaknit ću i Delinu među njima svima bez obzira što imam u kolekciji, ali to će mi biti podsjetnik, ne kupujem naslijepo hajpane mirise i Delina će mi biti doslovno poslužiti kao lekcija za takve situacije. Atelier Cologne Orange Sanguine, znači od svih mirisa Atelier Cologne Orange Sanguine i čekaj koji je još Santal Carmin, to su dva njihova najpopularnija mirisa koja ekipa ih hvali nenormalno. Znači, stvarno nenormalno. Ja sam očekivala čudesa kad sam u svoju narudžbu tražila, znači sempliče i Santal Carmina i Orange Sanguine i stvarno sam očekivala, o super, sad sigurno ću kupiti neki od ta dva, no međutim stvarno sam ostala blago razočarana. Orange Sanguine na meni miriše kao ustajali sok od naranče, kraj priče. Znači ne mogu shvatiti šta je to toliko dobro u njemu da se ljudima toliko sviđa, stvarno ne mogu shvatiti. Možda do kemije moje kože, nemam pojma, ne znam, ono, ali ja znam da ja nisam jedina u mojoj okolini koja je na jednak način reagirala na taj miris. Tako da, možda čak i stvarno nije do moje kože, ne znam. Uglavnom, ne sviđa mi se, neću ga kupiti. Ista stvar sa Santal Carminom, jako je tanka sandalovina u njemu, jako je onako, falim jednostavno dubine kao i u Angels Share-u. I jako je sintetička ta sandalovina i ja jednostavno ne mogu prići preko toga i Santal Carmin u moju kolekciju neće doći. Ali ako vas zanima možda eventualno nekakva bolja naranča, onda bi vam predložila svakako Oranges Bigarades od Maison Lancôme. To je onako svježa, lijepa naranča koja ima više dubine i definitivno je nosivija i zaista onako je elegantna i nema ništa ustajalo u toj naranči. Što se tiče sandalovine, svakako Santala Austral od Matier Premier ili Sandalwood Neroli od Boko Boko. Znači to su onako te, ajmo reći, opet isto tanke sandalovine, znači nisu teški, intenzivniji mirisi sandalovine poput Santal Blusha, na primjer, od Tom Forda. Ovo je baš onako nešto što je nosivije tijekom cijele godine, tako da definitivno bi se prije odlučila za Matier Premier ili za Boko Boko nego za Santal Carmin od Atelier Cologne. Sljedeći je, Isuse Bože, ono, nadam se da neću naleti na hejt, kažem opet, ovo video nije snimljen za tu namjeru, no jednostavno, to je samo moje mišljenje. Ja zaista obožavam Kurkdjiana, znači to je jedan od mojih omiljenih parfumera i ima nekoliko njegovih mirisa i zaista poštujem ga, cijenim i stvarno volim njegov rad, onako ono, stvarno je vrhunski. No međutim, Baccarat Rouge, what the, znači, od svih mirisa koji ću nabrojiti u ovom videu, ja mislim da veći hype nisam vidjela kao što sam vidjela kod Baccarat Rouge. To nije normalno koliko ga ekipa voli, ali to stvarno nije normalno. Na mojoj koži je katastrofa, znači, ajme meni, grozno. Nemoguće reći da je užegli šećer, kiselina, ne, nije stari semplić, nisu stari testeri, znači probala sam ga, davala sam mu nebrojene šanse jer sam doslovno uporno tila da zavolim taj miris. Prvo zato što obožavam Kurkdjiana i stvarno ono volim njegove mirise i volila bi, znači, ih ono normalno imati šta više, jer stvarno cijenim ga i volim ga kao parfumera, no međutim ovo ono, ne kužim hype. Znači, to je ono pomalo apstraktan, onako prozračan miris, molekularni miris. Ok, neobičan je, u smislu zaista je onako nespecifičan, pogotovo za vrijeme kad je izaša. Danas naravno da imamo kopije toga, Ariana Grande Cloud ili Burberry for Her, vjerujem da znate. No, mislim, ok, Baccarat ostaje Baccarat, ali ovo je stvarno ružno. Ružno sam se ono iznenadila i stvarno ne mogu ni danas shvatiti taj hype. Godina ga vam probavam i vraćam mu se u nadi da će se nešto promijeniti, no taj miris je na mojoj koži stvarno grozan. Navodno je Extrait verzija bolja, nisam je probala, ali svakako planira nekad u budućnosti, no za mene ja stvarno nikad ne bi odvojila toliko para za Baccarat. No međutim, s druge strane, Oud Satin Mood Extrait mu je savršen. Grand Soir obožavan, Lo à la Rose jako volim, Gentle Fluidity Goal obožavan, znači ima njegovi mirisa koji su stvarno fenomenalni, ali Baccarat Rouge zaista smatram da takav tip mirisa, koji mi je onako doslovno onako lagani lepršaj, molekularni miris koji oko mene lebdi, jednostavno nije, po meni nije vrijedan tih para. Meni fali nekako nešto konkretno u mirisu i plus toga naravno da se slaže sa kemijom moje kože. To ja ne nalazim kod Baccarat Rouge mirisa nikako. Rouge Malachite, njega isto ne bi kupila. Bočica je prekrasna, znači prekrasna, no međutim Jasmin, Sampak konkretnije, koji meni općenito zaista smeta u mirisima, smeta mi u Alienu, njega jednostavno ne mogu prići preko njega. Jednostavno ne slaže se sa kemijom moje kože nikako i ja ga jednostavno ne volim ga apsolutno osjetiti, jednostavno to mi jako smeta, nekako nije da su kiseli, ali jednostavno nije mi to, nije moj tip mirisa. Blue Lazuli mi je čak ljepši, ali iskreno mislim da su preskupi za to što nude. Kažem, bočica je perfektna, ali to je dizajnerski miris i po meni jednostavno mislim da ne vridi toliko para i plus toga ne slaže se s kemijom moje kože. I zadnji, Tom Ford Bitter Peach. Top, znači otvaranje tog mirisa je fenomenalno, toliko realistična, jako lijepo prikazana breskva, no Dry Down je doslovno dno bačve u kojoj je vino bilo. Meni, mislim, grozna usporedba, ali jako postaje neugodan nakon jedno sat, dva nakon nanošenja na moju kožu, tako da Dry Down je zaista potpuno drugu krajnost. Top note su fenomenalne, zaista predivna breskva, no međutim kasnije kako se razvija nikako ne ide s kemijom moje kože i jednostavno smatram da je i on također za jedan dizajnerski miris poprilično precijenjen. Opet ponavljam, to su isključivo moji dojmovi i moje mišljenje, naravno da svako će odvojiti onoliko novaca koliko smatra da neki proizvod zaista vrijedi i košta. Naravno, to ne želim da ovaj video utječe na to da sada, aha, Maja je rekla da ne valja, ja ga sad neću kupiti. Normalno da prije svega želite isprobati miris za koji želite odvojiti toliku količinu novaca, ali jednostavno ovi svi mirisi po meni jednostavno uvijek nešto im nedostaje i smatram da zaista ne vrijede, za mene, moj novčanik, ne vrijede toliko para. Probala sam sve te mirise, stvarno nekoliko puta koristila, imam sempliće i znam točno kako mirišu. I jednostavno to su mirisi koji mislim da su jednostavno previše hajpani za ono što nude. Tako da, eto, kažem, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ovo je moje, bez ikakve uvrede ikome. I prije kupnje, pogotovo kad se odvaja tolika količina novca, svakako razmotrite probu i to poštenu probu prije nego što se odvoji toliko para, da ne bi ostali razočarani. I to je to za ovaj video. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se sljedeće. Ćao!